Poštovani gledatelji, dobar dan. Dobrodošli u Hrvatsku uživo. Pogledajte što smo vam za danas pripremili. Ministarstvo znanosti, obrazovanja i sporta u javnu raspravu poslalo najnoviji prijedlog građanskog odgoja. Što je novo, otkriva Vinko Filipović. Kazalište za slijepe i slabovidne već se godinama pokušava izboriti za status profesionalnog kazališta. Zašto institucije grada i države ne žele riješiti pitanje njegovog financiranja? Uskoro počinje filmski festival u Motovunu. Što su ove godine pripremili za filmoljubce? Hrvatska vlada opet predlaže novu varijantu građanskog odgoja, te bi u ponedjeljak trebalo otvoriti javnu raspravu. Ravnatelj Agencije za odgoj i obrazovanje Vinko Filipović sa mnom je u studiju i reći će nam što je novo ovoga puta. No prije toga pogledajmo zajedno s našim gledateljima prilog Marka Stričevića. Prvotna faza demokracije u kojoj se od ljudi očekuje da jednom u 4 godine samo izađu na izbore i zaokruže svog kandidata, odavno je zastarjela. Napredna demokracija traži aktivne, politički obrazovane građane koji razumiju i ostvaruju svoja prava, koji kontroliraju rad države jer shvaćaju da su politički subjekti, a ne podanici. To je trebala biti poanta uvođenja predmeta građanski odgoj u osnovne i srednje škole. Umjesto toga dobili smo još jednu civilizacijsku bitku između konzervativnih i liberalnih sila. Sama eksperimentalna provedba koštala je gotovo $500 000 eura i ako sada odustanemo od toga, de facto smo bacili velika financijska sredstva u vjetar i bacili smo sve one rezultate u vjetar koji su nam pokazali kako je građanski odgoj i obrazovanje doista nužan za naše škole. Najvažniji naš zahtjev je taj da ga ne provode ove udruge koje su se već u više navrata pokazale da ne poštuju demokratska načela, da nameću jednoumlje jednako kao i bivši ministar. Građanski odgoj dio je plana 21 s kojim je Kukuriku koalicija pobjedila na izborima 2011. Do današnjeg dana vlada nije uspjela uvesti građanski odgoj u škole. Ministar obrazovanja Jovanović, upamćen više po sukobima nego po rezultatima, smijenjen je prošlog mjeseca. Njegov nasljednik Vedran Mornar u prvom istupu djelovao je pomalo kao ministar u Iranu dok je najavljivao svoj prvi korak. Zatražiti prijem kod kardinala Bozanića, monsignora Puljića, i porazgovarati s njima o svim eventualno otvorenim pitanjima koje bi se mogli u ta dva predmeta pojaviti. Ovu izjavu osudili su brojni javni akteri koji podsjećaju da je crkva po hrvatskom ustavu odvojena od države, što bi valjda trebao razumjeti i svaki 18-godišnjak koji je prošao građanski odgoj. Takva jedna vlada i takav program ima zapisano uvođenje građanskog odgoja i obrazovanja i tu se ne može čekati da katolička crkva ili bilo koji drugi društveni akter da svoju suglasnost. Ja mislim da ne treba prelamati preko koljena. Mislim da se moramo sjesti i razgovarati i kroz komunikaciju doći do najboljeg rješenja. Jel to znači da ne ide građanski odgoj? Ne, to ne znači. Ništa to ne znači. Znači samo da o tome još razgovaramo. Spremni ste popustiti možda na kompromis? Apsolutno. Ja sam uvijek spreman na kompromis. Mislim da isključivost nikad nikome ništa nije dobro donijela. Iz konzervativnih krugova širi se teza da je građanski odgoj kukavičje jaje u hrvatskim školama, koje bi trebalo istisnuti vjeronauk. Ironija ove priče je da borbu protiv programa koji bi trebao učiti djecu da budu aktivni građani, vode upravo aktivni građani desne orijentacije okupljeni u nevladine udruge. Problem je što se kao njihov glavni motiv nazire težnja za diskriminacijom nekih manjina u Hrvatskoj, poput homoseksualaca. U epilogu djeca ulaze u svijet odraslih, politički nepismena i podložna za manipulacije, a to očito odgovara političkim silama. Ni jednoj vladi, niti SDP-u, niti HDZ-u ne odgovaraju kritični građani i oni građani koji će jako dobro razumjeti način upravljanja ovom državom, koji će se jako dobro razumjeti u to kako se slaže državni proračun, kako se on troši, koji će biti dovoljno hrabri da primjerice prijavljuju korupciju. Takvim građani naravno ne odgovaraju. Hoće li novi građanski odgoj odgajati upravo ovakve aktivne građane? Pitaćemo Vinka Filipovića, ravnatelja Agencije za odgoj i obrazovanje. Dakle, cijeli dan čekamo da na web stranicama ministarstva objavi novi prijedlog građanskog odgoja. Nažalost, do emisije nije objavljen. Vjerujem da će tijekom dana ili sutra, čula sam 100-tinjak stranica novog građanskog odgoja biti objavljena ili u ponedjeljak počinje javna rasprava. Što donosi novi? Pa evo, ja ću podsjetiti samo da je Ministarstvo znanosti, obrazovanja i sporta i Povjerenstvo za izradu programa građanskog odgoja 30. lipnja donijelo 3 zaključka, od kojih su 2 sada aktualna. Dakle, jedan je da će građanski odgoj za sve učenike od 1.
razreda osnovne škole do 4. razreda srednje škole biti međupredmetno i interdisciplinarno integrirane u sve predmete u osnovnim i srednjim školama. I drugi zaključak je da će također u sljedećoj školskoj godini 2014-2015 u 8. razredu osnovne škole građanski odgoj biti provođen eksperimentalno u onim školama koje se prijave za provedbu eksperimentalnog programa. Što je novo? Pa novo je bitna razlika, dakle, u odnosu na ono što je planirano do 30. lipnja. Naime, planirano je da građanski odgoj bude kao poseban predmet u 6. razredima osnovne škole. O tom prijedlogu naravno bilo je različitih mišljenja, međutim ono što je po meni najveći nedostatak tog prijedloga je nedovoljna educiranost i pripremljenost učitelja da predaju dakle nešto kao poseban predmet. Naime, na našim fakultetima u inicijalnom obrazovanju učitelja i nastavnika nema dovoljno kolegija koji bi dali kompetentne dakle učitelje da predaju predmet u cjelovitosti, a ova ideja dakle o konceptualnoj promjeni da građanski odgoj predaje svaki učitelj i nastavnik u okviru svog nastavnog predmeta jamči da će oni u okviru dakle i dosadašnje edukacije i formalnog obrazovanja i stručnog usavršavanja moći puno kvalitetnije prezentirati određene teme građanskog odgoja u povijesti, geografiji, stranim jezicima i ostalim predmetima. Zašto mislite da su oni bolje educirani, a za sam građanski odgoj nema educiranih učitelja? Pa ovako, ja ću to navesti na primjeru osobnom kao geografa. Dakle, ja se osjećam kompetentnim govoriti o određenim temama građanskog odgoja u okviru nastavnog predmeta geografije, ali se ne osjećam kompetentnim o tom istom građanskom odgoju govoriti u sadržajima i nastavnim temama iz hrvatskog jezika, stranih jezika, biologije, pa čak tjelesne zdravstvene kulture ili tehničke kulture. Dakle, bitna je razlika u tome što je ideja da građanski odgoj bude zaseban predmet, to bi značilo univerzalnu zastupljenost građanskog odgoja i svih predmetnih područja koja se... Dakle, do danjeg građanski odgoj neće biti zaseban predmet? Za sada do danjeg neće biti, da. Recite mi, molim vas, glavnu razliku između Jovanovićevog i Mornarovog građanskog odgoja? Pa razlike u građanskom odgoju u samom sadržaju nema. Razlika je samo u konceptu primjene građanskog odgoja. Dakle, prethodni ministar je planirao da građanski odgoj bude kao poseban predmet u 6. razredu, a ministar Mornar je odlučio u konzultaciji sa različitim dakle, stručnjacima, barem je to tako rekao i vjerujem u između ostalog. Pa evo jedna od stručnih institucija je Agencija za odgoj i obrazovanje. Naime, ovaj program međupredmetne i interdisciplinarne integrirane primjene građanskog odgoja u svim predmetima izradili su savjetnici Agencije za odgoj i obrazovanje i 4 vanjska suradnika iz škola u kojima su kao praktičari učitelji sudjelovali. Dakle, on je doista fokusiran samo na struku, a ne na sve ovo što smo u prilogu vidjeli, ideološke predznake bilo koje opcije kad su u pitanju građanske udruge. Dio stručnjaka koji su se u javnosti pojavljivali u ove zadnje 3 godine u raspravama vezanim uz građanski odgoj, ovaj vikend, odnosno danas u Jezerčici upravo raspravljaju o primjeni građanskog odgoja u hrvatskim školama. Niko od njih, zapravo kad sam ih ja ujutro nazvala da komentiraju novi građanski odgoj, niko od njih nije uopće čuo da se donosi novi prijedlog građanskog odgoja. Zato sam vas pitala koji točno stručnjaci. Dakle, u ovom prijedlogu skroz ste izbjegli udruge. Točno. Dakle, u ovom prijedlogu u izradi programa međupredmetnih sadržaja građanskog odgoja sudjelovala je agencija sa svojih 20-ak savjetnika iz svih predmetnih područja, od razredne nastave do predmetne nastave u osnovnim i srednjim školama i 4 vanjske suradnice iz škola učiteljice i nastavnice u kojima je eksperimentalno provođen građanski odgoj u prethodne 2 godine. Dakle, u ovom konkretnom slučaju ovaj program su uistinu radili stručnjaci kojima dakle, predmetno poznavanje građanskog odgoja u okviru njihovih predmeta je dio dakle, svakodnevne nastavne prakse. Kako konkretno ćete odrediti koji dio, a koji inače nije u okviru zemljopisa ili povijesti? Pa evo možda da najbolje navedem 2 primjera. Dakle, konkretno u okviru geografije, kad će biti nastavna tema Hrvatska, EU i svijet, učenici će upoznati i 2 nova pojma, a to je ministarstvo i europski građanin. I u okviru toga steći će kompetencije koje će govoriti o važnosti i uključenosti Hrvatske u međunarodne političke, gospodarske, financijske i druge integracije. Ili primjerice kad će... Čekajte, to do sad nisu učili? Na taj način ne.
Dobro. Jer smo imali istraživanja koja su pokazala da, nažalost, značajan postotak učenika ne zna što je građanin, da značajan postotak učenika ne znaju što su određene evropske pa i nacionalne institucije. Dakle, radi se o tome da će ovim novim prijedlogom učiteljima, što će se iz ovog konkretnog programa na 100 i više stranica vidjeti, fokusirano, jasno ukazati na koje ključne pojmove i koje kompetencije moraju srediti pozornost. Mjesec dana, 30 dana. To znači danas je... 18. do 18.8. Do 19. A kad ćete stići te učitelje do 8.9. kad počinje škola educirati? Pa učitelje geografije, povijesti i hrvatskog, kao i bilo svakog drugog predmeta, uvijek treba dodatno educirati jer to je permanentno usavršavanje, ali oni u tom pogledu, dakle, govore o temama koje su u svom inicijalnom obrazovanju stekli određena znanja i u svim ovim godinama kroz stručno usavršavanje koje će se naravno kontinuirano nastaviti u sljedećoj školskoj godini. 3 godine je trajala rasprava o tom građanskom odgoju. Donosili su se razni prijedlozi, stručnjaci su se uključivali. Tu smo u emisiji raspravljali najedanput i donesen je taj jedan koncept, taj građanski odgoj u 6. razredu. Najedanput u nekoliko dana sve nas ste iznenadili novim konceptom, rekli smo međupredmetno do kraja 4. razreda, eksperimentalno u 8. Ili ova vlada odustala od plana 21 i konkretnog čvrstog uvođenja građanskog odgoja? Ja jedino što znam da ovim novim konceptom građanskog odgoja se nije odustalo od građanskog odgoja. Samo je koncept drugačiji i drugačija primjena, a ishodi trebali bi biti, čini se, i učinkovitiji no što bi bili da su učenici samo u 6. razredu učili građanski odgoj kao poseban predmet. Sami smo čuli u prilogu Marka Stričevića, predstavnica Grozda rekla je da je njima najvažnije da se ne uključe udruge. Vi udruge niste uključili. Je li ministar Mornar ovakvim građanskim odgojem zapravo učinio kompromis sa tom stranom protivnika građanskog odgoja? Pa ja mogu reći u koncipiranju radne skupine nije sudjelovao ministar, nego moja malenkost kao ravnatelj Agencije za odgoj i obrazovanje i ja osobno držim da kad su u pitanju programi bilo kojeg predmeta u osnovnim i srednjim školama, pa tako i građanskog odgoja, uz sve uvažavanje i značajan doprinos udruga, udruge ne treba imati ulogu, nego institucije koje ova država plaća, u ovom konkretnom slučaju, dakle, Agencija za odgoj i obrazovanje u suradnji naravno sa praktičarima iz škola, jer uključivanje udruge u bilo koju izradu programa, pa bio on čak i iz matematike, iz geografije, naravno nužno može proizvesti određene interese koji nisu u funkciji samo onog što je primarno najvažnije, a to je da djeca dobiju najkvalitetniji program. Dobro. U ponedjeljak počinje zapravo javna rasprava. Mi smo u našoj emisiji na javnoj televiziji predstavili glavne promjene. Vjerojatno možda već sad ili tijekom vikenda na web stranicama i udruge i oni koji su za i protiv vidjet će program. Od ponedjeljka pratimo što imaju za reći. Ja pozivam sve učitelje da sudjeluju dakle, u svojim prijedlozima jer oni najviše tome mogu doprinijeti, a naravno i svi drugi koji u tom smislu imaju dobronamjerne sugestije. Vaša web stranica mi je otvorena. Hvala vam što ste došli. Najstarije kazalište slijepih i slabovidnih na svijetu smješteno je u Zagrebu. Iako se smatraju kazalištem, na papiru su i dalje samo dramski studio Novi život. Za status profesionalnog kazališta pokušavaju se izboriti godinama. Nedavni sporazum između Ministarstva kulture i grada Zagreba još nije, tvrde u kazalištu, riješio njihovu bolnu točku – financiranje. Sporazum o sufinanciranju programa javnih potreba u kulturi od zajedničkog interesa Ministarstvo kulture i grad Zagreb potpisali su još 21. ožujka ove godine. Njime su se obvezali osigurati sredstva za rad dramskog studija slijepih i slabovidnih Novi život. Uz dužno poštovanje situacije i financijske i svake druge, mi do danas nismo osjetili efekte tog sporazuma. Ničim. Dakle, niti kunama, niti nekim ničim. U gradu tvrde suprotno. Dio sredstava, prije svega programska sredstva za 2014. su dijelom isplaćena, a ići će redovitim putem i sredstva za takozvani hladni pogon. Prema tome, financiranje će, kao što je gospodin Perić i rekao, na predstavljanju sporazuma teći nesmetano i samo funkcioniranje dramskog studija slijepih neće više biti dovedeno u pitanje. U Ministarstvu kulture kažu da nema razloga za zabrinutost što se tiče financiranja programa dramskog studija, no njih trenutačno brine financiranje takozvanog hladnog pogona, koji podrazumijeva 3 plaće, honorare za glumce i održavanje infrastrukture.
Mi ćemo probati u ovoj godini to realizirati. Dakle, već u ovoj godini 350.000 kuna, što nije lako nabaviti taj novac, to moramo priznati jer znamo da je situacija vrlo loša i mi smo na pola proračunske godine. Nije lijepo kazati, ali realno govoreći treba biti ozbiljan. Novac je potrošen skoro za ovu godinu. Vojin Perić, koji je već 34 godine u kazalištu, odnosno dramskom studiju slijepih i slabovidnih, kaže da je, što se financija tiče, bezbrižno razdoblje bilo ono do 2011. Tada su novac dobivali od tadašnjeg Ministarstva zdravstva i socijalne skrbi. Od tada je do 2011. bilo sve u najboljem redu, odnosno mi smo stvarno mogli sebi priuštiti i odlaske u Njemačku kod naših iseljenika i turneje po Hrvatskoj, po Bosni i Hercegovini. Međutim, nakon 2011. potpuno, od tada mi nismo dobili niti jedne kune za hladni pogon. Ni kazalištu, ni gradu nije jasno zašto je ministarstvo prestalo s tim financiranjem. Iz kabineta ministrice socijalne politike i mladih poručuju da je na sastanku iz travnja prošle godine dogovoreno da sve dok se ne osnuje ustanova, odnosno kazalište slijepih i slabovidnih, oni ne financiraju takozvani hladni pogon dramskog studija. Do tada to su na sebe preuzeli Grad Zagreb i Ministarstvo kulture, koje Perića upućuje na natječaj za udruge. Mi smo trenutno u proračunu 2014. godine i ne možemo osnovati ovog trena novu ustanovu. To mora biti uredba vlade ako se ide na osnivanje kazališta. Jel? Mislim da je to jedno delikatno pitanje, ne zato da to neko ne bi želio, ali to povlači za sobom i jedna neka rasprava, neke diskusije, neka problematiziranje što je to profesionalno kazalište slijepih i slabovidnih osoba. Koja je edukacija tih ljudi da se time bave. I dok ministarstvo promišlja o tome treba li dramski studio slijepih i slabovidnih i službeno postati kazalište, njihov ansambl radi punom parom. Pripremaju još jedan bit, festival kazališta slijepih i slabovidnih. Na jesen kreću s projektom o snovima slijepih i njihovom doživljaju boja, radit će i Krležine Glembajeve. Sve to dakako, ako im obećani novac sjedne na račun. Ako se ništa ne promijeni do 9. mjeseca, ja ću morat povući potez tako da prvom sebi dam otkaz kao nekome ko vodi kazalište, a onda će se valjda lakše snaći i onda će to valjda imati nekog učinka. Udruga invalida iz Križevaca odnedavno ima asistente u nastavi. Koliko rade, koliko su potrebni djeci s invaliditetom, govorilo se ovih dana u Križevcima, ali i o mnogim drugim vrijednim projektima članova 4 udruga. Helena Posavec iz Križevaca asistentica je u nastavi i pomaže Patriku koji boluje od rijetke bolesti. Ne razvijaju mu se jagodične kosti i čeljusti i uz to je vezana gluhoća koja kod Patrika iznosi oko 90%. To ja mu pomažem oko pisanja, čitanja, brisanja gumicom, pošto ima problema sa finom motorikom, znači sa finom motorikom. Kad mu šteka aparat, onda mu ponavljam gradivo na uho i tako. U garderobi. Helena ima brata s cerebralnom paralizom. U potpunosti suosjeća s patnjama onih koji ne mogu bez tuđe pomoći. Zato je Patriku i više od asistentice. Igramo se, radimo u školi, pomažemo se jednim drugom, dolazimo se u posjet. Što je tebi, Helena? Osim što je asistentica, ona je tvoja? Najbolja prijateljica. Jel bi mogao ti bez nje sad? Nikak. Iskustva u integraciji djece poput Patrika u redovito obrazovanje Helena je prenosila na radionici u Križevcima. Uz tamošnju udrugu invalida članovi još 4 hrvatskih udruga sudjeluju u projektu Osnaživanje udruga osoba s invaliditetom za učinkovitiju provedbu javnih politika i demokratizaciju društva. Kad se radi o asistentima u nastavi, naravno mi smo već tamo 2010. godine uočili da je to nužno da se djeci s teškoćama poštuje to ljudsko pravo na obrazovanje u redovni sustav. To je problem koji su u Križevačkoj udruzi invalida uočili davno prije. Najprije su novčanu pomoć tražili od mjerodavnih ministarstava, a sada i od Europske unije. Prošli su na natječaju pa sad imaju 10 asistenata u nastavi. Uspjeli su tako djeci s invaliditetom omogućiti obrazovanje u redovitoj nastavi, što je uostalom i jedno od osnovnih ljudskih prava. Znači da ta djeca imaju
da imaju određenu didaktičku opremu, knjižica nam se za slijepe osobe, slabovidne osobe, za nagluhe osobe oprema sa svim potrebnim uređajima, opremom. Projektom u Križevcima obuhvaćeni su i dječji vrtić i Križevačka gimnazija. Ovo je vrlo vrijedan projekt, jedan od malobrojnih takvih projekata u Hrvatskoj. Mora se djetetu omogućiti prilagodba. Da on, ako je recimo dijete sa cerebralnom dječjom paralizom, da on ima odgovarajuću stolicu, odgovarajući stol, da može mirno sjediti i pratiti nastavu. Projekt koji se provodi u 5 županija financira Nacionalna zaklada za razvoj civilnog društva, a koordinira ga Društvo distrofičara iz Zagreba. Svaka udruga ima jedinstven projekt u koji su uključene osobe sa svim vrstama tjelesnog oštećenja. I vidimo iz iskaza ravnatelja da su se svi uključili upravo prepoznavajući značaj ranog uključivanja djece s teškoćama u razvoju u vrtić, jer tada djeca bolje uče razumijevanje, toleranciju prema različitosti, ali i buduće uključivanje u svakodnevne tokove. Pomaka ima, ali nedovoljno, jer zdrave osobe, unatoč svemu, još imaju barijere u glavi pa ne daju osobama s invaliditetom dovoljno šanse da uspiju. Zagreb još nije u stanju organizirati sortirano odlaganje otpada, ali zato stanovnici Krka više i ne pamte kako je to bacati smeće u istu kantu. Sortiranje otpada na Krku traje već 9 godina i u tomu su najbolji u Hrvatskoj. 100 koraka do kontejnera za sortirano odlaganje otpada Antici Žužić, kao i većini ljudi na Krku, ne predstavlja nikakav problem. Ja kad čistim povrće, odvajam. Kad novine, papira, odvajam. Flaše, plastične vrećice, sve to ima svoje mjesto u drugu vrećicu. Svako sortiram na svoje mjesto. Krčani su prvaci Hrvatske u odvajanju otpada u kućanstvima. Na to su, priznaje i gospođa Antica, ponosni. Ja ne znam, ja volim kad je to svako na svoje mjesto. Ja se osjećam bolje. Ni ekološke svijesti, ni raznobojnih kontejnera ne bi bilo bez vizije u lokalnom komunalnom poduzeću Ponikve. Na vrijeme su shvatili da će brzo doći 2018. i primjena novog zakona o održivom gospodarenju otpadom. Tada će miješani komunalni otpad prihvaćati samo regionalni centri. Što ga bude manje, jeftinije će biti i njegovo zbrinjavanje. To će ujedno biti zapravo i moment kada će se svima odjednom, recimo to tako, početi isplatiti, baviti se odvojenim prikupljanjem otpada. Mi smo tu činjenicu prepoznali nešto ranije i zato to radimo evo već 9. godinu. U tih 9 godina otvorili su 45 novih radnih mjesta. Posao u sortirnici otpada nije lagan, ali plaća redovito stiže. Radnici se ne žale. Ljudi misle da smrdi, da je, ne znam, neuredno, nije, okej je. Dođe trena kad ljudi svašta bacaju, ali to opet ne dolazi ovdje, nego ide u ostalo. Sasvim sam zadovoljna. Ne bi bila toliko tu dugo da nisam zadovoljna. Na pokretnoj traci radi se punom parom. Sve odvajano, što se god može odvojiti odvajano. Aluminijum, konzerve, najlon, staklo, papir i karton i sve mi prođe, ne stignem ništa. A otočani, oni se više i ne sjećaju kako je sav otpad bacati u istu kantu. A čujte, mislim da su ljudi shvatili nakon puno godina bacanje otpada na sve strane, odlaganja na neprikladna mjesta i tako to. Mislim da su shvatili da je bilo vrijeme da se nešto napravi po pitanju toga. Imam kontejnere ravno ispred kuće, to su za naš cijeli kvart. Imamo kontejnere za staklo, za plastiku, za papir, za biootpad, svake druge boje, djeca ga raspoznaju i to se tu od vrtića njeguje. Na cijelom otoku postavljeno je oko 1500 kontejnera za odvojeno prikupljanje otpada. Za koju godinu kada počnemo otpad voziti na regionalni centar Marišćina koji je tu iznad rijeke, da će nam se otpad, odnosno troškovi zbrinjavanja otpada u tom centru značajno povećati, a dakle, moramo raditi na tome da čim više otpada odvojeno prikupimo i da smanjimo te količine koje ćemo deponirati u regionalni centar. Svaka općina ima svoje reciklažno dvorište, a otočani jednom godišnje dobivaju i nagradu. Od otpada koji sami sortiraju, komunalno poduzeće daruje im najbolji kompost za vrtove i maslinike.
U sklopu nove zagrebačke kulturno-turističke atrakcije svako dvorište ima svoju priču. Dvorišta pričaju priču o prošlosti Gornjega grada. Sve je puno zabave, glazbe i dobre atmosfere. U jednom od tih dvorišta je naša Nikolina Gerek. Dobar dan svima. Evo ovdje u dvorištu Palače Balbi nalazi se i Staroslavenski institut, ukoliko netko još nije znao, a nisam niti ja znala, i ovaj zdenac koji je ovdje najstariji i najsačuvaniji na zagrebačkom Gornjem gradu. No, neke pikantne detalje o svim ovim dvorištima i ovom događanju reći će nam Slavica. Rekli bi pikantne detalje ili po zagrebački štiklece. Dobar vam dan. Štiklece, dobar dan, dobar dan. Recite što će se sve konkretno ovdje zbivati, a što na ostala 3 dvorišta počinje večeras i idućih 10 dana? Znači, odvija se projekt dvorišta. Sada se trenutno nalazimo u Balbičinoj palači, kako je Zagrebčani vole zvati. Barunica Balbi je inače bila poznata švelja i zato smo recimo neke detalje baš u ovom dvorištu i mi posebno šivali, na primjer ove jastuke sa glagoljicom. A zašto glagoljica? Zato što se sada ovdje nalazi Staroslavenski institut koji je poznat baš po proučavanju tog pisma i tako da smo mi recimo dio uređenja je upravo išao u tom smjeru. Biće tu i ovih suvenira što držite u ruci? Suvenira, to možete kupiti, naši domaćini iz Staroslavenskog instituta su pripremili tu razne suvenire koje naši posjetitelji mogu kupiti. Ostala 3 dvorišta? Ostala 3 dvorišta, znači Državni arhiv u Zagrebu, to je nekadašnja palača Erdedi Drašković. Tamo je, ona je poznata po tome jer je tamo djetinjstvo provela naša poznata operna diva Sidonija Erdedi. Zatim imamo jedno obiteljsko dvorište kuća Milovac, isto također u Opatičkoj. Tamo se rodio Rudolf Mac, to je naš poznati violončelist. I interesantno je i zato što je čovjek između ostalog bio i atletičar i jako dobre uspjehe po tome nizao, a isto tako u toj kući je živjela Hedviga Ban, koja je bila ljubavnica, odnosno velika ljubav Vatroslava Lisinskog. I tako da ima jedan štiklec da je tamo vjerojatno dio ljubavi i zlobe skladan. I zadnje dvorište je Meštrovićev muzej, odnosno Meštrovićev atelje. To je kuća u kojoj je Ivan Meštrović živio od 1920. do recimo 60. i odgojio svoje 4 djece. Isto jedno jako lijepi atrij, vidjet ćete. Još jedno malo dvorište, čini mi se, koje je privatno otvoreno. To je dvorište Milovac, to je Hedviga Ban i ta priča. Lisinski, ljubav i zloba. Dobro, hvala vam lijepo. Evo sad ćemo pitati vaša kolegu Vedrana. Što se tiče događaja, zanimljivo je, sad smo čuli povijest ova 4 dvorišta, što se sve zbiva. Počinje istodobno večeras na sva 4 dvorišta u isto vrijeme u 20 sati, jel? Da. Različita su vremena početaka koncerata, ali evo, mi smo iznimno ponosni i ne vjerujemo uopće da je došao taj dan, jer u organizaciji uvijek to čekate i stvarno se to dogodilo. Dvorišta se otvaraju, otvorili smo ih i prije svega je bitno reći da je ovaj projekt zaista jedinstven. Jedinstven jer spaja niz različitih sadržaja i na najbolji način afirmira kulturno-turističke sadržaje. Mi u principu, bih rekao, na neki način skidamo prašinu s nekih zaboravljenih mjesta, zaboravljenih na način da nisu otkriveni javnosti i evo upravo dvorišta, sami naziv je i koncept projekta gdje ćemo moći uživati u odličnoj glazbi i kao što vidite tu je priređeno i da će ljudi moći popiti neko piće, neki slasni zalogajčić, uživati, odmarati, tako da niz zanimljivih stvari. Moramo spomenuti, to je sve besplatno. Ovi zalogaj i naravno piće se plaća, ali je sam događaj besplatan. Ajde spomenite konkretno neke izvođače. Tu će biti i klasične glazbe i u ovom malom privatnom dvorištu bit će puštanja sa gramofonskih ploča starih. Tako je. Bitno je možda samo prije reći da ovo nije festival, jel? I da u tom smislu smo mi htjeli postići sinergiju svih sadržaja, pa tako i glazbe. I naravno da glazba nije u tom pogledu i ti sadržaj u drugom planu, ali pokušati spojiti ju na najbolji način, stopiti sa ovim ambijentom i ovim uređenjima gdje smo htjeli afirmirati dodatno već postojeće resurse i sve ovo što možete vidjeti i što će vidjeti. Od izvođača, evo, večeras u ateljevu Meštrović, Ivana Biliško, vrhunska harfistica koja će taj cijeli ambijent svojom glazbom pretvoriti u jednu novu atmosferu. Ovdje u Staroslavenskom institutu jedna vrsna glazbenica sa svojim trio, Iva Smojver, poznata mnogima koji su posjećivali neke koncerte i uvijek se rado vraćali. Što se tiče stila, to bi bio neki pop, jazz i obrada nekih evergreena na vječno zanimljivih stvari, što novih, što starih. Vinile ste spomenuli sami gdje će ljudi slušati iz gramofonskih ploča i tako. Hvala vam lijepo svima.
Evo šaljemo dragim gledateljima jedno prigodno zagrebačko licitarsko srce dvorišta i svakako ako ste u Zagrebu dođite ovdje na Gornji grad, sjeverni dio Gornjeg grada, zabave će biti, svega će biti. Doviđenja. Hvala Nikolini na javljanju. Ako ste u Istri, sljedeći tjedan obavezno dođite u Motovun. Je li sve spremno za 17. Motovunski festival koji počinje, kao što sam rekla, sljedeći tjedan? Reći će nam Igor Mirković, direktor festivala. Je li sve spremno? Pa u ovo doba nikada, ali bit će. Festival je jedan jako nemirni organizam koji se radi do zadnjeg trenutka. Međutim, ono što je sada izvješno je da ćemo imati 136 filmova, 7 koncerata, pa kome to nije dovoljno. U koliko dana? Pa 5 dana u Motovunu i 6 dana u Buzetu. Od ove godine idemo zapravo na 2 pozornice. Kako Motovunski festival je... Pa ljudi su cijelo vrijeme govorili da im se čini da je zapravo festival prerastao Motovun i sada mi radimo jedan pokušaj koji smo počeli prošle godine, zapravo da imamo 2 lokacije, da ova Motovunska bude onako kako je ljudi prepoznaju, znači vrlo intenzivna, a da Buzetska bude više obiteljska, sa više ono što čim krećemo od ove godine, da imamo projekciju i za djecu tamo, ne samo za djecu. Tako smo pokušali napraviti zapravo nekakve 2 varijante. Ova Buzetska je više prilagođena obiteljskoj publici, a Motovunska festivalskoj publici onako kako ljudi festival poznaju. Ajmo onda od ovog možda manjeg programa. Što ste pripremili za obitelj, za djecu u Buzetu? Kažem, imamo jedan program evropskih dječjih filmova, jer nam se činilo da zapravo naša djeca vrlo malo imaju doticaja sa nekakvom evropskom filmskom industrijom, uglavnom gledaju ono što dolazi američko ili daleko istočno. Mi sada nudimo jedan jako dobar, čini mi se, evropski program i uz to nudimo i odabrane naslove iz glavnog festivalskog programa. S druge strane, u Motovunu, kažem, imamo jednu gomilu filmova, uvijek je teško nabrojati čega tu sve ima. Imamo puno koncerata, sve po istom konceptu, a to je da napravimo jedan maraton za najizdržljivije u kojem strahovito puno toga nudimo, pa onda valjda svako može nešto izabrati. Rekao si, ne možemo naravno pobrojati 130 filmova, no možemo program. Imamo program filmova o umjetnicima, Motovun kratki, što još čisto da... Pa imamo naš glavni program u kojem prikazujemo zapravo najbolje što je bilo prošle godine. Nekako na toj festivalskoj sceni imamo taj program koji se zove Život i performance, u kojima govorimo o umjetnicima koji zapravo ne prave veliku razliku između svog života i svog djelovanja. I tu će nam dolazi nam mnogo sjajnih gostiju, među ostalim je i njemački performans sa slovenskom adresom koji se zove Ulaj, kojeg su ljudi najčešće povezuju sa njegovim periodom u kojem je živio i radio sa Marinom Abramović. On ima jedan fantastičan film o njemu i napravit će nekoliko akcija svojih u Motovunu. Zatim ove godine našu nagradu 50 godina, neku vrstu nagrade za životno djelo dajemo Arsenu Dediću koji je napravio ogromnu paletu fantastične filmske glazbe. Uz to imamo program koji se zove Ljudi u egzilu. S obzirom da živimo u jednom dosta turbulentnom trenutku, rekao bih, mi smo nastojali da se u našem programu to vidi, tako da ove godine imamo žiri koji se ne sastoji od filmskih radnika, nego od ljudi koji su aktivista i umjetnika, koji su zbog svoje aktivnosti morali odseliti. Neki od tih ljudi ne mogu putovati, ne mogu doći u Motovun, tako da ćemo prvi puta imati žiri koji će biti u Motovunu, ali će biti i posvuda po svijetu. Ne mogu objaviti još, ja mislim da ćemo sutra ili preko sutra uspjeti objaviti. Onda recimo Inja Ševčenko iz Femena recimo dolazi u Motovun, ali neke od tih pobrojat ćemo tek poslije. Tu ima aktivista koji su na raznim stranama svijeta, na raznim kontinentima. Onak jedan zgodan pokušaj će biti. O svima njima pokazujemo i filmove. Pa do toga da ne znam... Partner Turska? Turska zemlja partner, tako je. Respektirajući veliki interes koji naša publika prikazuje za turske audiovizualne sadržaje, mi smo napravili jedan program koji će pokazati jednu drugčiju Tursku. Ne sapunice? Ne sapunice, ali ne idemo isključivo u ovom art smjeru. Zapravo smo napravili jednu kombinaciju tih nekakvih filmova koji haraju Europom, ali i onoga što vole Turci sami. Dolazi nam 3 turskih režisera, imat ćemo još neke ulične umjetnike, jedan odličan turski koncert. Puno ljudi dolaze s tamo. Mislim, ogromna je to zemlja, pa je zapravo teško reći da ćemo prikazati Tursku. Ne, prikazat ćemo jedan mali komadić Turske. Mnogo je novosti ove godine za nas koji nećemo doći u Motovun. Zašto nećete? Zatečena sam pitanje. Preskočit ću ga. Dakle, HRT 3 će popratiti Motovun, možda da kažemo za
HRT3 i HRT4 će imati stalno praćenje Motovun film festivala, zapravo HRT4 sa raznim uključenjima, HRT3 sa ciklusom filmova s naših prošlih godina, odnosno mi ćemo svakodnevno imati nekakve male kronike petominutne koje će pokazivati najvažnije što se događa u Motovunu. Jednostavno zato da bi ljudi koji iz opravdanih razloga ne mogu doći do Motovuna malo vidjeli šta mi tamo radimo. Ja vjerujem da si ovim predstavljanjem festivala mnoge koji su se kolebali ipak nagovorio da dođu u Motovun, jer nema mnogo opravdanih razloga za nedoć ove godine i mi ćemo vas pratiti u Hrvatskoj uživo. Hvala na dolasku. Ovo nam je zadnja godina maloljetnosti. Mislim da bi bilo u redu da se, ako ni zbog čega drugoga, zbog toga dođe. Može. Hvala, Igor. Ako već izvori financiranja programa u kulturi u nas nisu izdašni, jesu oni evropski. Zahvaljujući međunarodnom projektu istraživanja starijeg željeznog doba, domaći stručnjaci nastavili su s arheološkim iskapanjima na jednom od najvažnijih lokaliteta drevne ratničke kulture, Kaptol Graci u Zlatnoj dolini. Nakon nalaza ratničke opreme i ritualne keramike na nekropoli starijeg željeznog doba nadoma Kaptola u Požeškoj dolini, struka ponovno bez daha. Samo 6 km od ovog europski poznatog lokaliteta otkrivan je ovaj golemi tumul, Kneževski grob, najveći do sad. Snimke iz zraka otkrile su ostatke goleme i dosad nepoznate utvrde. Stolovala je tu ratnička aristokracija. I to 4000 godina prije Krista. Riječ o jednom od najvažnijih lokaliteta u kulturi starijeg željeznog doba. To nam prvi put u posljednjih 30 godina pokazuje kako je izgledalo nasilje iz tog razdoblja, odnosno da to možemo povezati sa onim fantastičnim svjetskim poznatim nalazima iz kneževskih grobova s ovog područja. Nalaza koji su u evropskim razmjerima uvelike pridonijeli rasvjetljavanju drevne halštatske kulture. Baš ovdje, na lokalitetu Kaptol Graci, kontinuitet joj je dug, slojevit, poseban. Potvrđuju to i ostaci onodobne kneževske kuće s ognjištem. To se razdoblje zove, dakle, kasni Halštat, a ono što je još također vrlo vrijedan podatak je da se odmah na taj kasni Halštat nadovezuje rani Laten, dakle, jedno razdoblje o kojem se do sada u principu nije toliko znalo, jer je uvijek bila problematika što dolazi, dakle, nakon samog kraja Halštata. A naslijedila ga je daleko poznatija keltska kultura. Sve to dio je znanstvenih otkrića koja valja i fotografski dokumentirati. I to najsuvremenijom tehnologijom. Prvi put iz ove bespilotne letjelice. Bespilotna letjelica koja nam služi, namontira se na donju stranu fotoaparat i onda koristimo prilikom dokumentacije terena. Snimamo lokalitet iz zraka kako bi mogli izvući fotonacrt za dokumentaciju. Praktički zapravo sa veće visine lovimo čitav lokalitet i onda na taj način ubrzavamo sam proces dokumentiranja. Sve je to dio međunarodnog istraživačkog projekta željeznog doba koji financira Evropska unija. A najnovije su znanstvena otkrića izniman doprinos ne samo hrvatskoj, već i zajedničkoj evropskoj arheologiji. Nastavši prije više od pola stoljeća, naš najpoznatiji amaterski zbor Ivan Goran Kovačić nadrastao je svoje okvire i pokazao se kao mjesto gdje se potpuni amateri mogu baviti vrhunskom glazbom, nastupati sa simfonijskim orkestrima i najvećim glazbenicima današnjice. Članove zbora pozdravljam u našem studiju. S nama je predsjednica zbora Marija Štanfel, zatim Andreja Pernik, članica zbora, i Luka Vukšić, maestro. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan. Drago mi je što ste došli u našu emisiju i našim gledateljima će sigurno biti zanimljivo da najavite što ste vi za ljeto pripremili. Pa mi ovo ljeto ćemo malo biti na moru, zapravo. Za Gospu nastupamo na Osoru sa Hrvatskim baroknim ansamblom i dan iza toga u Umagu. I onda idemo na Korčulu početkom 9. mjeseca, tako da u nedjelju 7.9. nastupamo na Korčuli na baroknom isto festivalu. To je ono baš što se tiče ljeta. A onda već tada kreće redovna sezona. Nama ljeto nekako zgusno to brzo prođe. Nema odmora? Pa zapravo ne.
malo, par dana, evo sad smo priuštili ljudima 2-3 tjedna da su bez proba. A mali osvrt na proteklu sezonu, jeste zadovoljni? Protekla sezona je bila jako gusta, pjevalo se jako puno, bilo je prekrasnih nastupa, stvarno fantastičnih iskustava. To je možda bila jedna od najgušćih sezona za koju ja znam od kako sam u Goranovcima, to je sigurno. Nastupali smo i sa Zagrebačkom filharmonijom i nastupali smo a cappella i nastupali smo na dobrotvornim koncertima. Nastupali smo i na prigodnim koncertima i u ciklusu Zagrebačke filharmonije. Ne znam gdje nismo bili. Svega. Zbor je pomlađen, mnogo mladih ljudi se uključilo. Andreja, koliko dugo ste vi u zboru? Ja sam došla 2013. u 10. mjesecu i moram priznati da mi je stvarno super. Ne govorim to zato što su oni ovdje, nego stvarno je fenomenalno. Očekivala sam puno iskreno od ovog zbora, ali sam dobila i više od toga. I ne znam, to mi je... Koji je bio motiv da se javite na audiciju? Već dugo sam htjela pjevati u ozbiljnijem zboru i razmišljala sam o ovom i slušala sam na internetu snimke svakakve. Onda me nešto malo odvuklo od toga i slučajno sam naišla na audiciju na internetu. I mislila sam zašto ne. I eto, otišla sam, prošla i sad sam ovdje. I što zbor nudi? Puno pjevanja, ali puno i putovanja, vjerojatno novih ljudi, novih gradova. Da, bili smo u Ljubljani i Trstu sad. I bilo je stvarno super, svi smo se međusobno upoznali i povezali i bit će još puno toga. A čega će biti na jesen? Na jesen? Nove sezoni? Jao, krećemo, svega će biti. Pa mi u idućoj sezoni opet nastupamo na početku zapravo sa Hrvatskim baroknim ansamblom. Idemo na barokne večeri u Varaždin, tamo ćemo raditi mesiju. Onda smo u Zagrebu. 10. mjesec nam je prepun događanja. 3.10. nastupamo u Lisinskom, 10.10. pa 31.10. A između toga ćemo i opet organizirati audiciju za nove članove, ako smijem već sada ljudima reći. Možete, da. Ako je netko zainteresiran, 16.10. i 21.10. bit će audicija za prijem novih članova. Znači, bilo tko ima sluha, tko ima vremena i želje da pokuša, može nam doći na audiciju. Ako procjenimo da ima raspon glasa za neku od naših dionica i sluh, ima pripremnu grupu od nekoliko mjeseci gdje uči pjevati i pripremamo onda koncerte za zapravo negdje iza nove godine. Ponovimo datume da 16. i 21.10. 10. audicije za Goranovce, a 29.11. A 29.11. to će biti nešto što je zapravo vrlo popularno i vrlo interesantno i što nije nešto što radimo svaki dan, ali s vremena na vrijeme se dogodi da nastupimo s nekom velikom zvijezdom svjetskom. Ovo će biti koncert sa Andrejom Bočelijem u Areni Zagreb. 29.11. dan nakon što ćemo 28.11. nastupati na koncertu u Korak u život. Isto tako. Evo, tako da stvarno nema odmora. Popularnost zborova. Mi smo u ovoj emisiji nekoliko puta ugostili maestra Krančevića koji je sudjelovao i u našoj emisiji do posljednjeg zbora i baš smo pričali o tome kako su zapravo zborsko pjevanje sve popularnije. Zborsko pjevanje se populariziralo, ali populariziralo se, čini mi se, zborsko pjevanje u popularnoj glazbi, što je isto super stvar, jedna divna pojava. Taj zborski amaterizam je nekako bio strašno živ i planuo je negdje tamo 70-ih, 80-ih godina. A sad je promijenio smjer malo. Recimo, ja nemam osjećaj da ima jako puno zborova koji pjevaju klasičnu glazbu i koji rade glazbu kao što je mi radimo, ali zato je sad je nekako jako popularno pjevati gospel, pjevati pop i takve stvari. Nešto tog tipa. Nešto kao Gli. Da. Pa dobro, lijepo. Hvala vam što ste došli, što ste najavili ljeto, jesen, pozvali ljude na audiciju i čestitam na svim uspjesima i pozdravljam i vas, poštovani gledatelji. Hvala vama što ste bili s nama i naravno vidimo se sljedeći tjedan. Lijep pozdrav uz Goranovce.